Dobar vam dan i dobrodošli u novu emisiju sportske televizije Klub prvaka. U špici ste vidjeli neke od velikana hrvatskog sporta. Zbog njih, zbog njihove prošlosti, ali i budućnosti hrvatskog sporta, pokušat ćemo zapravo razgovarati o najintrigantnijim i najvažnijim stvarima za hrvatski sport. Uglavnom će u emisiji biti ljudi koji na njega mogu utjecati sa svojih pozicija vođenja sporta ili bilo čega što bi od tog sporta trebalo napraviti prepoznatljiviju i jasniju stvar za hrvatsku državu. Najmanje ćemo u gostima gledati one vrsne sportaše koje smo vidjeli na špici, ali siguran sam da će biti povoda da i oni budu gosti. U proteklih 2-3 mjeseca najviše se u hrvatskim medijima možda govorilo o televizijskim pravima, uopće televizijskoj regulativi. Konkretan povod za to je bio novi ugovor oko prava prve Hrvatske nogometne lige i općenito prava za nogomet u Hrvatskoj. I to je razlog što su moji današnji gosti Nikola Badovinac, odvjetnik iz Zagreba, odvjetnik iz Hrvatskog nogometnog saveza. Hvala na dolasku. Hvala vama. Nadam se da ćemo danas saznati nešto što ne znamo još o tim televizijskim pravima. I moj dragi kolega Željko Velak. Željko, hvala i tebi. Hvala na pozivu. Ajmo odmah ono što se kaže u glavu. Nikola, je ugovor definitivno potpisan, zna se sve kako će izgledati televizijska prava za hrvatski nogomet u sljedeće 3-4 koliko godina sezona? Pa dakle, sklopljen je sporazum sa Hrvatskim telekomom vezano za TV prava, odnosno za broadcasting Hrvatske nogometne lige. Ne radi se samo dakle o prvoj Hrvatskoj nogometnoj ligi, tu je uključena i druga Hrvatska nogometna liga, isto tako kup, super kup, futsal, žene i utakmice mlađih selekcija Hrvatske nogometne reprezentacije, dakle govorimo U17, U19, U20, U21. Dakle, Hrvatski nogometni savez je postigao dogovor sa Telekomom vezano za TV prava, isto tako vezano za dodatna komercijalna prava i za betting prava. Tu je postignut dogovor sa Supersportom koji će dakle isto tako sudjelovati u cijelom tom projektu hrvatskog nogometa. Puno se u medijima pisalo, govorilo o tome, dakle, da li je točna informacija da je u nazovimo ga tako, konzorcij oko nogometnih prava ušla i javna televizija, Hrvatska televizija, i da će gledatelji moći u free-to-air programu vidjeti neke od utakmica HNL? Je, točno je. Dakle, u cijeli taj projekt je uključena i Hrvatska televizija. Dakle, od značaja Hrvatskom nogometnom savezu je bilo da se utakmice prve Hrvatske nogometne lige omoguće i gledateljima programa, dakle, sa nacionalnom TV koncesijom, i na taj način smatramo da će se još više povećati popularnost nogometa u Hrvatskoj, te stoga mislimo da je to jako dobra stvar za hrvatski nogomet. Prije nego što ćemo još kasnije otkriti neke detalje, možemo li reći, dakle, da je Hrvatski nogometni savez višestruko pojačao taj ugovor, ali da nije bio vođen isključivo komercijalnim motivom, da se išlo, ajmo reći, klasičnu licitaciju, da se možda pod nekim drugim okolnostima, s nekim drugim odnosima mogla postići veća cijena, ali možda manja dostupnost ili općenito doseg hrvatskog nacionalnog značenja i potencijala hrvatskog nogometa. Pa dobro, vjerojatno to vi znate i javnost to zna da smo mi krenuli u projekt, dakle, novih TV prava 2020. godine u jeku pandemije, dakle to je bio nekakav 4. 5. mjesec. I tada je to bilo dosta i odvažno, ali i vizionarski u tom trenutku tražiti nekakvu evaluaciju hrvatskog nogometa, odnosno vrijednost TV prava za hrvatski nogomet. I tada smo u principu dobili prvi put nekakvu procjenu koliko bi to u stvari moglo vrijediti. I evo sad ovaj konačno sporazum koji sada imamo i koji ćemo konzumirati kroz iduće 4 godine je na neki način pravi pokazatelj vrijednosti hrvatskog nogometa.
I smatram da je tu Hrvatski nogometni savez napravio jako dobar potez, jer na bazi ovoga, osim što ćemo za 4 godine i za klubove koji se natječu u natjecanjima Hrvatskog nogometnog saveza osigurati određeni dio budžeta, ali fiksan dio budžeta. Vi znate da u Hrvatskoj klubovi najčešće imaju ove aleatorne prihode, a to su prihodi od prodaje igrača koji nisu fiksni i ne znamo kad će se ostvariti i da li će se ostvariti. Ovo je jedan fiksni iznos budžeta gdje će svaki klub u prvoj Hrvatskoj nogometnoj ligi moći na početku sezone računati sa određenim prihodom, što je izuzetno bitno i radi transferne politike, dovođenja igrača i tako dalje, i troškova i kalkulacije cjelokupnog budžeta. Recimo da na bazi ovog ugovora koji mi sada imamo će otprilike svaki klub dobiti da li 700-800 tisuća eura godišnje, gdje to klubovima recimo 10. do 5. mjesta pokriva nekakvih možda trećinu budžeta. Dakle, neće nešto bitno promijeniti za Dinamo i Hajduk u financijskom smislu, ali u sportskom će mu opet puno promijeniti, zato što će jaki Šibenik, jaka Lokomotiva, jaki Slaven Belupo, Istra stvarati igrače i onda naravno da će cijela Hrvatska nogometna liga imati određeni benefit iz svega toga. Željko, ova godina je za Hrvatsku nogometnu ligu, ajmo reći na neki način slavljenička, jer sad smo baš prije neki dan, krajem veljače, proslavili 30 godina HNL-a od onih ratnih vremena i prvih utakmica, jel? To su još ona davna vremena kad su tu utakmicu radili Studio 5, tada slavni Krune Šipeka. Jel možemo jedan kratak pregled koji bi nam možda zapravo pokazao kako se mijenjala i liga, ali uopće i značaj televizije i onda naravno u finalu i tih prava, nekakav kratki presjek kojeg se ti sigurno sjećaš u ovih 30 godina. Možemo jedan brzinski. Dobro je zapravo se poklopilo da evo ovaj ugovor otprilike se poklapa s tom 30-godišnjicom lige i rekao bi taman da zaokruži još jedan period odrastanja i dosezanja jednog levela koji do sad nije bio u financijskom smislu, a vidimo da i liga u nogometnom smislu ove godine rijetko kad je bilo tako zanimljivo. A počelo je tako da televizijska prava zapravo nisu ni postojala, jer televizijska prava imaju smisla tamo gdje postoji tržište. Te utakmice koje su se igrale u ratno doba pod sirenama, bilo je najvažnije da se nekako igra, što bi od toga moglo doći na televiziju, došlo bi, što ne bi došlo. Kasnije, kad smo srećom izašli iz tih pionirskih vremena, opet je tržište bilo nepostojeće jer postojao je samo jedan igrač, Hrvatska televizija, koja je, moram reći, puno napravila u toj ranoj fazi za razvoj nogometa, jer je u skladu sa svojim tada mogućnostima radila ono što je moglo se tada napraviti. To sada kad gledaš utakmice koje su sve u izravnom TV prijenosu, to sad stvarno izgleda kao prvobitna zajednica, ali to je tada bio maksimum koji je mogao. Od samog početka lige bila je i emisija koja je pratila ligu i vremenom je to raslo. Onda smo došli na onaj format da je jedna utakmica u izravnom prijenosu, pa se tada zapravo praksa je bila da se dogovara sa klubom koji je domaćin te utakmice. Ostali klubovi koji nisu u prijenosu od toga nisu imali ništa. Odnosno čekali su da oni dođu na svoj red kad će biti njihova domaća utakmica. Pa smo onda imali fazu da su se uspostavili odnosi između HTV-a i udruge prvoligaša, pa se dijelio nekakav kolač na zajednički način. Pa smo imali onu fazu uz projekt Volim nogomet, dakle 5 utakmica u izravnom prijenosu, odnosno 4 utakmice u izravnom prijenosu popodne kombinirano i navečer derbi kola. To je već bio veliki iskorak, znači da gledaš sve utakmice na televiziji, to kroz jedan dan to je bilo do tada nestvarno i zapravo sljedeća faza je ova u kojoj smo još uvijek, dakle sve utakmice, doduše ne više na javnom servisu nego na komercijalnom, ali javni servis nema ni kapacitet dok nema sportski kanal da zapravo upije sve te utakmice. Njemu je to previše, ali ti sada imaš
mogućnost gledati sve utakmice od jednog kola u izravnom prijenosu i izbjegava se ona situacija koja je bila vrlo česta. Nemam pojma, sad je recimo parovi su Osijek ili Cibalija Hajduk, Slaven Belupo Dinamo. Sad zašto ste uzeli ovu u prijenos, a zašto ste uzeli, sad su sve u prijenosu, pa ako voli nek izvoli. I ovo je sada stvarno jedan šlag ili kruna na cijeli taj projekt gdje se zadržava taj nivo dostupnosti svih utakmica, povećava se kroz javni servis jedna utakmica i financije, da ja sad o njima ne spekuliram kad je tu čovjek koji čita ugovor, ali ako je točno sve ono što smo, ili približno točno sve ono što se pojavilo u medijima, onda je to i u financijskom smislu velika pobjeda Saveza, ali je to jedan prirodni put. Znači, nije bilo moguće ovo ostvariti prije 10 ili 12 godina dok ne postoje sportski platforme sa više kanala sportskih koje mogu zapravo apsorbirati sav taj sadržaj. Željko je zapravo postavio sljedeće pitanje. Pisalo se isto tako, pretpostavljalo šta u ovom trenutku možemo znati. Dakle, je li to 55 milijuna kuna, 60, 65 milijuna kuna ili napravljen nekakav ugovor kako će to rast, kako će se dijeliti. Šta u ovom trenutku smijemo znati? Dobro, ja kao odvjetnik ne volim govoriti o takvim stvarima, ali s obzirom da je javno objavljeno, dakle... I ono što je važno, oprostite što vas prekidam, dakle, da odmah napravimo usporedbu koliko je to više u odnosu na šta je bilo do sad, jel? Dakle, ono što je objavljeno je točno, dakle, to je ugovor od 9 milijuna eura sa Hrvatskim Telekomom, dakle, za TV prava, odnosno za broadcasting, i imamo još ugovor sa Supersportom na 2 milijuna eura koji je vezan na commercial rights, odnosno za ova komercijalna prava i betting. I to je, mi tu pričamo ne o 15-20% povećanju ugovora, nego višestrukom povećanju ugovora i novaca koji dolaze za klubove. Pa da, mislim da je to više od 5 puta u odnosu na ono što smo imali prije. I da je to značajan iskorak što se tiče samih TV prava, ali ono što mi gledamo i dugoročno, koji je dugoročno benefit. Danas mi imamo nekakvu evaluaciju. Danas smo mi hrvatski nogomet stavili u rang najboljih 30 liga što se tiče TV prava u svijetu. Dakle, naš novi ugovor koji ćemo raditi za 4 godine, daj Bože da bude mir u svijetu i da bude sve normalno i da sve bude dobro, će vjerojatno biti opet 1,5 ili 2 puta veći nego što je sada. I na taj način smo mi maksimalno donijeli nekakav benefit hrvatskom nogometu, hrvatskim klubovima. Donijeli smo mogućnost da klubovi mogu ulagati u razvoj ekipe, u svoju sportsku, dakle, sportski segment kluba koji je najbitniji. I ono što još je bitno napomenuti, a nismo spomenuli, dakle, do ovoga smo došli na način da smo prvo povećali nekakvu televizičnost samih utakmica. Povećali smo i na način da se uredila infrastruktura, da su se uredili tereni, da su postavljeni hibridni travnjaci, da je po nekakvim procjenama dobilo se tu nekakvih 5-6 minuta više igre samo kroz kvalitetu tih travnjaka. Dakle, napravili smo zdravi temelj da mi sad možemo na neki način ubirati plodove ovog što imamo danas. Kroz dalje ulaganje u infrastrukturu, što je plan Hrvatskog nogometnog saveza, posebno onaj naš problem koji mi imamo sa stadiona, ali koji vjerujemo da opet postoji i snage i energije i volje, u konačnici i nekakvih novaca koji se mogu povući i iz krovnih organizacija nogometnih, ali i iz europskih fondova. Naravno da uvijek se tu očekuje i pomoć i države i lokalne samouprave, da se urede
stadioni. Danas, evo, čitamo da će Osijek vrlo skoro dobiti novi stadion koji će biti jedan lijep stadion na kojem će se igrati utakmice, gdje će svaki sponzor se htjeti oglašavati. Imamo Rujevicu koji imamo bombon, mali stadion, kojeg malo možda još treba urediti, možda staviti krov ili tako nešto. Poljud, naravno, koji je prekrasan stadion kojeg treba malo ga treba urediti i naš Maksimir kojeg svi željno čekamo i kada to sve bude, onda će ta prava vrijediti možda na razini Danske, možda na razini Škotske. Dakle, u iznosu o kojem smo sad govorili, pa 2,5, 3 puta više od ovog što imamo sada. Kako se vama, Željko, čini ovo što je sad Nikola rekao u smislu je li stvarno toliko važna ta infrastruktura i hoće li to utjecati na taj način? Apsolutno je važna infrastruktura jer nije isto da li, mislim ne bih htio da se niko uvrijedi, ali nije isto da li imaš prijenos iz Koprivnice pa s druge strane su reklame sponzora jer nema tribine ili nekada kad smo imali iz Slavonskog Broda pa su tamo neožbukane kuće koje su se tek iza rata gradile ili imaš tribinu koja je zapravo prepuna ljudi koji navijaju i to izgleda bolje. Infrastruktura je jako važna i možda bi čak, čisto nabacujem kao ideju, od ovog novca koji se daje od TV prava klubovima trebalo uvjetovati da jedan dio mora ići na nekakvo održavanje infrastrukture, a ne da sve damo za lijevog beka. Taj proizvod mora nastaviti rasti. I ovo što je Nikola rekao, ta evaluacija, koliko to zapravo vrijedi, to je užasno osjetljivo pitanje. Dakle, fraza je, ali je točno. To vrijedi onoliko koliko kažeš tržište. To vrijedi onoliko koliko je neko spreman platiti. Ti možda nekad možeš misliti da to vrijedi 5, ali najviše što možeš dobiti je 2. Ali nekad kreneš sa 5 i iznenadite čovjek sa 8. Mislim, možda bi samo trebali reći zbog gledatelja, ja sam nekako najprije figuriram kao sportski novinar, odnosno komentator, međutim, to mi je sad posao u slobodno vrijeme. Ja već 7 godina radim za englesku tvrtku Pitch International koja se bavi točno time, prodajom i kupnjom i prodajom televizijskih prava. I to je jako fluidan posao. To nije Mercedes za kojeg se zna kad je na traci se počeo sastavljati koliko će koštati kad izađe van. Nekad to košta malo, nekad to košta užasno puno. Evo jedan dobar primjer. Kad je počela pandemija, jedina liga u Europi koja se igrala je bila Bjeloruska. Bjelorusi, koji nisu mogli prodati to nikom da gleda, su prodali TV prava svakoj zemlji u Europi. Jer bilo gdje gdje postoji nekakva televizijska sportska infrastruktura, tu je neko trebao živog programa, živih utakmica. I sve dalje na to, klađenje, priča oko toga, jasno. I Bjeloruska liga je odjednom postala poznata svakome, a do sad su je znali samo ovi i to što baš onako pomno listaju ovu ponudu kladionice. To je jedan primjer. Pitanje za vas s pozicije ovog što ste sad lijepo objasnili gledateljima da zapravo radite, iz pozicije dakle, jedne ugledne internacionalne tvrtke za prodaju i plasiranje televizijskih prava, ne samo infrastruktura, ali da li si, što bi Čiro Blažević rekao, utvaramo i da li smo previše mislimo da vrijedi Hrvatska nogometna liga. Činjenica da smo ne samo drugi na svijetu, ili će neko reći, ali njih 90% igra u nekim drugim ligama, da tu već igraju neki poznati igrači koji i prolaze kroz Hrvatsku, ne se samo vraćaju na kraju karijere, da klubovi međusobno ostvaruju transfere milijunske između sebe sa hrvatskim igračima. Evo primjer odlaska Lovrića u Osijek. Dakle, to sad više nisu neki igrači koji su nama malo egzotični pa ne znamo da li su došli zbog nekog menadžera. Da li su to sve pretpostavke da recimo vaša tvrtka Hrvatsku nogometnu ligu može kao proizvod i nešto prepoznatljivo plasirati i na neko ino tržište? Načelno da. Mislim, mi ne radimo sad to u ovom dijelu, nismo povezani, ali
Načelno da, i prvenstveno se to može ostvariti kroz takozvana betting prava. To sam pročitao neki dan, neko je bio napisao, evo Supersport je kupio betting prava, znači sad će se na Hrvatsku ligu moći kladiti samo u Supersportu. Dakle, to nije to. To nema veze s tim. Betting prava znače da preko servisa Supersporta i njihovog klađenja uživo ćeš moći gledati i video s te utakmice, a ne samo da ti zamišljaš šta se tamo događa, a ovdje možeš gledati utakmicu. I na taj način će to biti dostupno, ili najlakše može biti dostupno. Ono što je bitno reći, svi mi pričamo o tome kako je zanimljiva ta liga. Ona je zanimljiva najprije bih rekao našim iseljenicima, našoj dijaspori negdje širom svijeta, jer svi oni kad su otišli odavde vjerojatno su navijali za neki Hajduk, Dinamo, Rijeku, Osijek i tako dalje. Ali liga je uvijek, svaka liga je najzanimljivija domaćim tržištem. Ona je naša, ona ove godine ima neki svoj život. Evo, spomenuli ste tog Lovrića koji je otišao u Osijek. Imamo u Hajduku više od 60.000 članova, u Osijeku se gradi stadion, Dinamo je već par puta prošao kroz Europu, pa onda sada možda to jednim dijelom plaća. Nije više ta dominacija u prvenstvu. Imamo 4 kluba koji se bore. Dakle, ona liga ima svoj život, ima svoju priču i ta priča je najinteresantnija nama. Poljaci to imaju u Poljskoj ligi, Česi imaju u Češkoj, Bugari u Bugarskoj. Naša se liga može plasirati negdje vani, ali prvenstveni izvor prihoda za Hrvatsku nogometnu ligu je Hrvatska. I zato je bitno da su u Savezu dogovorili ovakav ugovor, jer je to temelj. Sve što dobiješ iznad toga, to je jedan ekstra profit. Ali je ovo dobar temelj koji je dovoljan sam po sebi za iskorak dalje. Kako je to izgledalo, neću reći u izravnim pregovorima sa klubovima, ali klubovi su se sigurno interesirali za neke osnovne modele kad je Savez pregovarao oko televizijskih prava, s obzirom pogotovo što je, kažem, nastao taj jedan intermezzo, odnosno počelo se u nekom trenutku već pretpostavljati da ono što je dogovoreno 2020. godine neće biti ispoštovano. Iako meni se to barem čini kao nekom ko to malo nešto prati, a na bilo koji način nije zainteresiran, osim da može gledati hrvatski nogomet, da je to što je to napravljeno 2020. uopće stvorilo jednu atmosferu važnosti toga i da vam je sad bilo puno lakše. U jednom na oko cajtnotu. Pa je, slažem se. Dakle, koji sve u životu, svako zlo je uvijek za neko dobro. Dakle, te 2020. godine kad je, a moram to spomenuti, dakle, nekakav frontman te ideje bio Damir Mišković da mi damo na tržište da napokon dobijemo nekakvu procjenu, evaluaciju hrvatskog nogometa i kada se išlo s tim tenderom, tada u tom trenutku se javilo dosta zainteresiranih ponuđača za TV prava i mi smo tad dobili nekakvu okvirnu procjenu svega toga i naravno da smo tada prihvatili najbolju moguću ponudu. Opet kažem, štiteći Hrvatski nogometni savez, hrvatski nogomet, hrvatske klubove, interes hrvatskog nogometa, da smo prihvatili tu ponudu takvu kakva je. S druge strane, naravno da smo se osigurali da u slučaju da se to ne može izvesti, ko što je uvijek u poslu moguće da netko u nekom trenutku neće moći ono što je on stekao kao korisnik licence dalje raspolagati na način da ostvari određeni profit, gdje očigledno ta kompanija koja je dobila TV prava vidjela da na hrvatskom tržištu možda to ne može ostvariti, da je ugovor, evo kao što se dogodilo, za njih na neki način neizvediv. Taj ugovor se raskinuo i mi smo dakle onda na temelju baš toga što smo imali cijelu tu situaciju, što smo imali nekakve ponude tada, znali koliko otprilike vrijedi naš proizvod. Ovo što kaže Željko apsolutno je u pravu.
Ne postoji vještak koji će procijeniti kolika je vrijednost TV prava u hrvatskom nogometu. To ne postoji. Tržište će ti odrediti. Ali u jednom trenutku kad je čak bila jedna ideja, ako mi nismo zadovoljni sa iznosom koji ćemo dobiti za TV prava, onda ćemo ga dati kući sa nacionalnom TV koncesijom. Pa mi ćemo klubovima osigurati određeni novac da oni dobiju, a evo cijelom hrvatskom narodu da to može gledati. U tom trenutku ja mislim da je i nastala nekakva priča, pa ljudi, taj proizvod stvarno vrijedi, a mi ga možemo na neki način dobiti, na njemu zaraditi, jer naravno u tom poslu vjerojatno i taj koji je stekao licencu želi isto tako nešto zaraditi u tom poslu. Pa to je normalno i to je ispravno. I onda smo mi dobili evo ovaj iznos koji mislim da je signifikantan i da je značajan za hrvatski nogomet i tu u tom smislu ja posebno moram istaknuti i predsjednika Saveza Marijana Kustića i naravno i cijeli izvršni odbor i direktora Saveza Tomu Svetinu koji su sad u ovoj situaciji gdje mi nismo imali puno vremena, dakle nekakvih 4 mjeseca do početka nove lige, gdje smo mi uspjeli zatvoriti taj cijeli posao i konačnici se dogovoriti da taj ugovor se potpiše i zaživi evo, na interes hrvatskog nogometa. Željko, malo sad skačem na druge sportove, jer nogomet uvijek je naravno najzanimljiviji, najskuplji, vrti se svega pa i najviše novaca oko njega, ali model, sistem da klubovi žive dobrim dijelom ili da znaju gotovo sigurno koliki postotak njihovog budžeta imaju od televizijskih prava. Može li se to dogoditi i ostalim hrvatskim loptačkim sportom? Može, ukoliko ima interesa za njihov proizvod. Mi u Hrvatskoj prvo učimo to već neko vrijeme, ali moramo naučiti da su vremena u kojima je sve bilo na HRT-u i sve u cijeni pretplate nepovratno prošle. Nemojmo žaliti zašto su prošla. Uživajmo jer smo 20 godina imali ono što je u drugim zemljama već davno završeno. Recimo u doba dok sam radio na HRT-u pa smo imali one prijenose Lige prvaka i sad odeš u nekakav Manchester i voziš se u taksiju do stadiona ili do hotela, razgovaraš sa taksistom i on nakon 5 minuta shvati da ono što on plaća na Skyu ili na nekoj drugoj televiziji, nemam pojma, 50 funti samo za sportski kanal, da ti imaš za 10 eura. Ili tada je još i pretplata bila manja. I on kaže, oh, lucky bastard. Dakle, to je sad prošlo. U Hrvatskoj postoji jedna kultura da ulaznice za sportske događaje moraju biti besplatne ili ne idemo na to. To se prvo mora promijeniti. Kad se to promijeni, kad shvatimo da taj proizvod, oni tamo neki ljudi koji nešto igraju, da to nešto košta, onda ta ideja zapravo ima smisla. Vidim da i drugi savezi pokušavaju raditi na vidljivosti svog proizvoda. Recimo, Košarkaški savez ima dio utakmica u prijenosu, a dio utakmica koje nisu u prijenosu se pokrivaju sa streamom i mogu se gledati preko portala HKS TV. Recimo, to je još jedna stvar gdje ti zapravo radiš na tome da tvoj proizvod naraste do te mjere da ga neko poželi kupiti. Jer jako je mala granica između onoga kad ti plaćaš da bi bio na televiziji, da bi došao do ovoga da tebi plaćaju da budeš na televiziji. Tu je sad taj prekidač, ali to ne dolazi preko noći, jer ni jedna naša liga, budimo realni, ni jedna naša liga nije sad neko svjetsko čudo i svjetska senzacija. Ali može biti, možda sigurno ne za ove iznose, ali za neke manje, ali treba postojati plan, treba postojati što radimo, gdje smo se zaputili, kad ćemo tamo doći. Može se, neće biti lako jer je nogomet najkomercijalniji sport kod nas, ali svi ti mali klubovi imaju neke navijače koji bi voljeli gledati svoj klub iz košarke, iz rukometa
nekako na televiziji. Pretpostavljam da ste u lobiranju za postizanje svih tih boljih uvjeta i za korist, naravno, hrvatskog nogometa išli pogledati jedan možda čak bazni podatak koji, naravno, trebate znati u savezu kad vam dođu s druge strane pregovarači. Kolika je gledanost Hrvatske nogometne lige televizijski u odnosu na neke druge lige? Pitam to zato jer je to do sad bilo na platformi gdje se može u čovjeka to vidjeti, jer Telekom i tako funkcioniraju. Dakle, to je... Dakle, po podacima koje mi imamo, Hrvatska nogometna liga je daleko najgledanija liga u Hrvatskoj. Dakle, kad gledamo ligu u cijelosti. Naravno da tu uvijek postoje nekakve utakmice i Željko to zna da koje su prime, koje su velike i koje su jako gledane. Ali Hrvatska nogometna liga je definitivno u Hrvatskoj najgledanija liga, naročito evo, imamo uzbudljivo prvenstvo, imamo puno zanimljivih utakmica, tako da sigurno da je to proizvod koji vrijedi i vrijedit će još više. Željko, kako ti gledaš na sve ovo što se događa sad već kontinuirano u Osijeku, ne samo sportski, nego to je jedan ozbiljan projekt i Osijek će biti važno nogometno središte, očito još neku barem podulju fazu u narednih godina. Pa, dok je priča posložena ovako kako je posložena, sa stabilnim financiranjem i sa izuzetno kvalitetnim trenerom koji sa sportske strane vodi taj projekt, to je, ako može tako ostati na neke duže staze, onda će to trajati i to će biti, Osijek će biti jako središte, što je i normalno, jer je Osijek zapravo dosta poremećen ratom koji se tamo vodio i koji je prekinuo jednu fenomenalnu tradiciju omladinske škole i Osijeka i Vinkovaca i cijelog tog dijela koji su izbacivali talent za talentom. Naša liga, ako želi napredovati dalje, onda nije dovoljno da ima super jaki Dinamo i super jaki Hajduk. Ona treba imati i jakog Osijeka i jaku Rijeku i vrlo stabilne klubove kao što su Slaven Belupo, sutra Varaždin, Istra, Šibenik itd. Jer najjača liga u doba ex-Jugoslavije je bila košarkaška liga. Bilo je lakše biti prvak Europe nego prvak Jugoslavije. A zašto je bilo? Zato što ni onaj koji je tada bio najjači, Cibona svojevremeno ili Split tamo pred kraja 80-ih, nisi mogao otići u Skoplje ili u Olimpiju, u Ljubljanu. Sa već uračunatim bodovima. I računaš da ćeš dobiti. To ako dobijemo u HNL-u, a dobijamo, onda je to pravi posao. Dva pitanja. Jedan je, evo sa Željkom smo malo porazgovarali oko Osijeka. Vas ću pitat za Rijeku. Jel se definitivno, da li možda znate, ide na to da se sa Rujevicom napravi iskorak više, dakle da li je završena priča želje gospodina Miškovića da nešto napravi na Kantridi. I druga stvar, da na samom kraju emisije se vratimo na ta televizijska prava. Željko je sad govorio koliko je važno da cijela liga bude jaka i ta zapravo doljni dio tablice i tako dalje. Mi se vrlo često susrećemo u zadnjih par godina da gotovo sigurno znamo jedan ili jedan i pol klub, ponekad ko će se boriti za opstanak ili čitamo po novinama koliko će se uopće klubova javiti za licenciranje da može pretendirati. Upravo u toj protočnosti i tom odnosu u rangu natjecanja prva, druga, od sljedeće sezone i treća jedinstvena liga, zapravo televizijska prava su donijeli jednu jako važnu stvar i za to. Što se tiče Rijeke, koliko ja znam Damira, mislim da on živi Rijeku i da je on jako fokusiran i usredotočen na to da Rijeka bude dobra, da bude kompetitivna, da je u principu on u ovom trenutku netko ko je na neki način svoje privatno vlasništvo, dakle jer klub Rijeka je vlasništvo,
stavio sve na neki način na stol i da on u svakom slučaju želi završiti taj cijeli projekt, da želi završiti Rujevicu. Ne znam koliko u ovom trenutku stvarno je nekakva opcija za Kantridu. Mislim da to možda nije ni realno, jer znam da po nekim pokazateljima da se Rujevica puni 2, 3, 4 puta godišnje. Znači da je to nekakav kapacitet koji zadovoljava grad Rijeku. A u svakom slučaju mislim da gospodin Mišković radi jako dobar posao i da je na neki način pokazatelj ovim nekim klubovima možda manjim u Hrvatskoj koji dolaze. I da bi oni u principu trebali gledati taj projekt, a to je da klub bude samoodrživ. Jer to je u principu u konačnici najbitnije. Ako je klub samoodrživ i može živjeti od profita koji će odnosno od prihoda na koji može računati kao fiksnih prihoda, onda to ima nekakvog smisla. Što se tiče ovog drugog pitanja, tu je jedna zanimljiva situacija na koju opet treba obratiti pažnju i gdje ćemo mi gledat da naravno što se tiče protočnosti, da liga bude protočnija na način da naravno da imaš i klubove u drugoj ligi koji će zatražiti licencu i koji će se boriti jer je to sportski da uđu u prvu ligu. I treba isto tako misliti na one klubove koji ispadaju iz lige, a to je u ovom dijelu što se tiče TV prava jako bitno, jer ćemo mi sada za taj klub koji ispada iz lige osigurati ono što Englezi zovu parachute, znači da mu se omogući određeni novčani iznos kako bi lakše prebrodio ispadanje iz lige, odnosno kad neko naravno uđe u prvu ligu, onda potpisuje ugovore s igračima koji su puno veći nego u drugoj ligi i kada ispadneš jednom da se ne bi dogodilo onda nekakva krah ili eventualno nekakav stečaj kluba, nego da mu se osigura još iduću sezonu određena sredstva kako bi on lakše prebrodio taj silazak u niži rang natjecanja. Hvala i evo, završit ćemo sa Željkom 2 pitanja. Spominjali smo sad te klubove, te bez pozicije, neko ko prati šta se dešava u tvojoj Dalmaciji, kako ti se čini ova priča oko Šibenika, titulari vlasništva, dolazak neke nove snage i kao čovjeka iz biznisa što se tiče televizije, možemo li dakle zaključiti, možemo li zatvoriti priču s konstatacijom da je ovaj ugovor koji postoji nije kozmetička promjena, nego da je stvarno jedan važan iskorak i uspjeh Hrvatskog nogometnog saveza i svih ljudi koji su na tom ugovoru i uopće na takvoj platformi radili. Što se tiče priče oko Šibenika, nisam još stigao pohvatati konce ove nove ekipe koja je došla. Malo su me šokirali neki dan kad su smijenili trenera i suspendirali 2 igrača, a tek su doveli trenera prije toga. Međutim, s obzirom da sam iz više izvora čuo da ona prethodna priča u Šibeniku nije bila zdrava, onda je ovo vjerojatno korak naprijed. Meni je tu zanimljivo što je to hrvatska priča. Dakle, jako mi se sviđa da neki mladi ljudi iz Hrvatske ulažu. Imate li slučajno, pardon što te prekidam, vi neku informaciju više o tome u Šibeniku? Ja osobno poznam novog vlasnika kluba i to je jedan vrlo sposoban biznismen koji je napravio posao u Meksiku i u Americi i koji je iz Primoštena, tamo gdje i ja ljetujem, i mislim da ima dobre planove, da ima dobru viziju, mislim da je biznismen i da od Šibenika želi napraviti jedan zdravi projekt. Sad, to je čovjek koji je nov u nogometu i normalno da očigledno će biti određena lutanja na samom početku, ali vjerujem da će on vrlo brzo pohvatati sve konce nogometa, jer nogomet je specifičan biznis, i da će onda ustrojiti klub na način da će to biti jedan ozbiljan prvoligaš i znam da ima dosta velike planove. Ako je iz biznisa i to uspješnog biznisa, onda je vrlo vjerojatno realan, jer mi smo se nagledali klubova gdje dođe neka nova osoba i najavljuje pohod na Ligu prvaka za 3 godine, a onda kad mu dosadi ta igračka ode i ostavi spaljenu zemlju iza sebe. Znači, nadam se
a kažem ako je iz biznisa onda je vjerojatno realan i zna da Šibenik neće biti vjerojatno u sljedećih 10 godina prvak Europe, ali može biti klub koji je ranga Slaven Belupo, stabilan i možda nekada napadne Europu. A što se tiče ove drugog pitanja, da, apsolutno da, po svemu što znamo i što smo čuli ovdje u emisiji, ovo nije kozmetička, ovo je baš sistemska promjena na bolje. Gospodo, hvala vam lijepa što ste bili prvi članovi kluba prvaka. Hvala i vam. Hvala.